lijepo suradnja, neću nastaviti naravno i u općini Dugopolje, zato još jedan veliki toplji pjesak, a naravno da će nam se obratiti i načelnik općine Novi Travnik, gospodin Stjepan Radon. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, prije svega, poštovani načelniče, predsjedniče općinskog vijeća, poštovani prijatelji Zvonko i svi treba pozdravljeni gosti izbori na ovoj svečanoj sjednici. Iznimna nam je čast biti večeras ovdje na proslavi dana općine Dugopolje, proslavi nebeskog zaštitnika općine Svetog Mihajla Jeronima. Hrvatima Bosne i Hercegovine je jako bitna Republika Hrvatska. Jako bitna, naravno, i drugim narodima koji žive u Bosni i Hercegovini, jer Hrvati Bosni i Hercegovini jesu konstitutivni narod, ali jesu neka određena lokomotiva koja nosi kvalitetne i ljudske, i moralne, i svake druge evropske vrijednosti. Prije svega, dugi niz godina Republika Hrvatska pomaže Hrvate u Bosni i Hercegovini i niz institucija u Bosni i Hercegovini koji koriste ne samo Hrvati, nego svi narodi koji žive u Bosni i Hercegovini. Ali ono što slijedi i za Bosnu i Hercegovinu i u čemu je već Republika Hrvatska dugi niz godina, 2013. kao članica Europske unije, jesu europski fondovi, jest razvitak Republike Hrvatske, a tome želi i hrvatski narod Bosne i Hercegovine da razvija Bosnu i Hercegovinu. Razvija je za korist hrvatskog naroda, ali i svakog onog čovjeka koji živi u Bosni i Hercegovini. Svi drugi narode koji tamo žive, Hrvati, BiH, kroz niz projekata vlade Republike Hrvatske, dugi niz godina grade kulturne, sportske, društvene i svake druge institucije koje koriste za opstanak i ostanak i Hrvata i svih drugih naroda koji tamo žive. A ono što je bitno u budućnosti raditi jeste upravo ovo umrežavanje i povezivanje. Mi smo prije nekoliko vremena potpisali povelju o prijateljstvu s općinom Klis, sada s općinom Dugopolje. Imamo povelju o prijateljstvu i taj dio zahvaljujući naporima državnog tajnika Zvonka Milasa sa gradom Osijekom, kako bi budućnost kroz evropske projekte koji se pružaju, evo vidimo, čuli smo kako se razvije općine i gradove u Republici Hrvatskoj, da tim umrežavanjem i zajedničkim snagama gradimo i općine i gradove, ali prije svega Novi Travnik koji ovdje predstavlja budućnost kroz te evropske projekte. Dakle, jednim dijelom je Hrvatska do sada pomagala institucionalno iz Zagreba, iz određenih županija, ali ono što nam slijedi moramo unaprijed mudro, pametno razmišljati da se na vrijeme povežemo kako bi budućnost iskorištavali sve ono što se bude nudilo i Bosni i Hercegovini. Prije svega, naravno, potrebno nam je iskustvo i znanje koje imaju jedinice lokalne samouprave u Republici Hrvatskoj, ali isto tako ta snažna potpora u svim agencijama koje već razrađuju i određuju i analiziraju projekte. Ja sam iznimno evo i ponosan i počašćen i hvala naravno svim vijećnicima i općinskom vijeću koji je podržao odluku o prijateljstvu sa Novim Travnikom. Mi smo ovu odluku donijeli prije skoro dvije godine, isto tako jednoglasno. Sastav općinskog vijeća u Novom Travniku je Šov, to je općina u srcu u središnje Bosne i Lašanskoj dolini Enklavi koja je za vrijeme rata 1993. godine bila okružena sa svih strana, ali evo tamo je narod opstao i ostao, zahvaljujući naravno i svom narodu ovdje u Republici Hrvatskoj i svim onima koji su pomagali nakon rata obnovu i povratak i Hrvata i svakog onog čovjeka koji je protjeran sa naših prostora. Meni je, evo, pripala naravno čast kao načelnik općine nakon dugo vremena da ostvarujem i povezujem Novi Travnik sa drugim gradovima i općinama i u Republici Hrvatskoj, ali evo i izvan nje. Namjera nam je da Bosnu i Hercegovinu jačamo kao narod koji je prije svega opredijeljen da čuva Bosnu.